Direktor kompanije Orao iz Bijeljine Mladen Stojanović je smenjen, a u ponedeljak na njegovo mesto dolazi DNS-ov kadar Mladen Savić. Članovi nadzornog odbora i sindikata preduzeća zasedali su više od 2 sata zbog ove iznenadne odluke Vlade Republike Srpske. Politika je umješala prste u još jedno uspješno preduzeće. Vlada Srpske uhvatila je priliku i dužnost i razriješila aktuelnog direktora fabrike Orao i na njegovo mjesto odlučila da dovede još jednog svog igrača. Radnici su imali odlučnu namjeru da se suprotstave, kako kažu, uništavanju jednog od rijetkih preduzeća namjenske industrije koje je opstalo na prostoru Republike Srpske. Nezadovoljni radnici AD Orao ovdje u Bijeljini jutro su se oko 10:30 okupili u krugu fabrike nezadovoljni informacijom koju su dobili da je planirana smjena direktora Mladena Stojanovića. Vlada Republike Srpske, kažu, iznenada je donijela odluku da smijeni Mladena Stojanovića sa mjesta direktora i na njegovo mjesto da postavi Mladena Savića, također iz Bijeljine. Radnici su se okupili nezadovoljni tom informacijom. Dok je trajao sastanak nadzornog odbora, nama su, iako kojim nije bilo dozvoljeno, pojedini rekli kako je Mladen Stojanović, dosadašnji direktor, napravio preokret u preduzeću, kako je preduzeće živnulo, kako su plate, iako su male, redovne i kako je sposoban bio da obezbijedi posao za naredni vremenski period. S druge strane, Mladen Savić, koji će, kako nezvanično saznajemo, u ponedjeljak sjesti u direktorsku fotelju, prije 2 godine našao se pred tužiloštvom u Bijeljini zbog sumnje da je zloupotrijebio budžet grada Bijeljine i pronevjerio oko 600.000 konvertibilnih maraka. Novinarskim ekipama nije bilo dozvoljeno da uđu u krug fabrike. Niko od rukovodstva nije htio pred kamere. Članovi nadzornog odbora nakon sastanka kratko su rekli: nemamo komentar.